Zakon o radu, zakon o službenim djelatnicima i kolektivni ugovori u javnom sektoru nisu definisali vanredno stanje kakvo je trenutno na području Bosne i Hercegovine uzrokovano pojavom koronavirusa. Iz Ministarstva za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona izdali su preporuke kako da privrednici iznađu rješenje iz ovakvog stanja. Poslodavac je dužan da na traženje od strane radnika da 7 dana odmora, znači plaćenog odsustva, i onda sljedeći slučaj da mora slati na godišnji odmor, od stari godišnji odmor, tek onda korištenje novog godišnjeg odmora, tek neplaćeno do 30 dana. To je znači zakon radi ovim kolektivnim ugovorima koje sam malo prije nabrojao. Za javni sektor resorno ministarstvo je također izdalo preporuke sve u cilju zaštite radnika. Svaki radnik, pogotovo oni koji imaju do 10 godina svoje djecu u vrtićima i školi, dužni su javnom sektoru poslodavce daju plaćenih 7 dana odsustva kako jednom članu porodice, tako i drugom roditelju, to jest samohranim roditeljima. Nakon toga, znači, poslodavac je dužan da uposlenika šalje na godišnji stari godišnji odmor, posle toga tek na 12 dana prvog dijela godišnjeg odmora, ako nije iskoristio, to jest na neplaćen do 30 dana. Sindikati apeluju na poslodavce u realnom sektoru da nipošto ne otpuštaju svoje radnike prije nego su iscrpili sve druge mogućnosti. Ako uzmemo u obzir kraj prošle godine da je većina firmi pokazala dobit na kraju godine, ne vidimo razloga zbog čega bi davali otkaze i kakve su to firme na kraju krajeva koje nemaju unutarnju rezervu da ne mogu premostiti mjesec, dva, tri ovakvih vanrednih situacija. Znači, sindikat je apelovao da se pridržavaju poslodavci u prvom redu zaštite na radu, znači uposlenika, jer uzalud je imati kapital ako nemamo zdravu radnu snagu. Ovo će proći jednog dana, nadamo se što skorije, i da organizuju posao na način da bi zaštitili što veći broj radnika. Pa ako je potrebno, nije problem ni za godišnji odmor koji nije iskorišten iz 2019. godine. Stručnjaci također kažu da stanje u kojem se nalazimo radno zakonodavstvo ne poznaje, te da se poslodavac i radnik trebaju dogovoriti o nesmetanom radnom procesu na obostrano zadovoljstvo. Poslodavcima stoji na raspolaganju kao jedna mjera kojom bi zaštitili kako radnike, tako i svoj radni proces, jeste upravo, dakle, donošenje odluke o slanju zaposlenika ili dijela zaposlenika na kolektivni godišnji odmor. Međutim, pošto bi takva odluka bila izvan plana i bez prethodne najave, poslodavac u tom slučaju ne bi imao, dakle, mogućnost da ispuni svoju zakonsku obavezu obavještavanja radnika o, dakle, odluci o korištenju godišnjeg odmora u roku od 7 dana, s obzirom, dakle, na hitnost u postupanju, tako da alternativa takvoj odluci jeste da sami radnici zatraže korištenje godišnjeg odmora i da poslodavac isto i odobri. I stručnjaci, i zakonodavci, i sindikati složni su da su svi zatečeni stanjem u kojem smo se našli, ali da ovo stanje nikako ne smije poslužiti kao opravdanje poslodavcima da tretiraju radnike kao potrošnu robu, nego da se zajedničkim jezikom obezbijedi radniku da koristi svoja prava, a da pritome radni proces ne bude doveden u pitanje.